posebne čestitke tebi Mirane što si nakon niza uspješnih osvojenih odličija kako na svjetskim, tako i na europskim prvenstvima, nakon šestog mjesta na prošlim olimpijskim igrama, vratio se iz Pariza sa olimpijskim brončanim odličijem. Hvala ti na tome, hvala što si isticao u svojim izjavama i potporu Hrvatskog olimpijskog odbora, ta potpora će i dalje biti, a siguran sam da ćemo i dalje sa našom vladom, našim resornim ministarstvom, vašim savezom, kako i sa lokalnim zajednicama, raditi na unapređenju uvjeta za vaš trening i natjecanja. Mirane, dobrodošao u besplatnost osvajača olimpijskih medalja, ostaje vječno zapisan, stvarno meni je srce puno kad vidim da svaki dan osvajamo nešto novo, ova ostaje tebi zapisana sigurno i tvoje obitelji u srcu i povijesti, vjeruj mi, imam nešto iskustva, zrušno ćeš i pogledati, mi se onako vremena. Postigli smo evo sjajan uspjeh. Miran je odradio ono što može i pokazao i sebi i svijetu da je njegov put sada u olimpijskim krugovima. Hvala i njemu, evo, hvala i svima koji su tome pridonijeli. Reći ću samo da sam bio privilegiran da mogu svoje sportsko znanje preniti na jednu takvu divnu osobu, jednog dečka koji ima potpuno čisto dobro neispojeno srce, koji je živio sam da će jednog dana osvojiti ovu medalju. I ako svi želite znati što je Miran proživljavao kroz ovo olimpijsko finale, pogledajte video finale, pogledajte emociju nakon što je bio svjestan da je osvojio tu broncu. I kroz tu emociju ćete vidjeti i presliku svih emocija koje mi strijelci doživljavamo u hrvatskom streljaštvu kad predstavljamo našu zemlju. I mislim da je ta proslava te medalje odmah nakon finala ono najiskrenije što je Miran mogao pokazati u svijeti kako je mogao nas strijelce koji smo najizgled mirni izvana, ali spremni smo eksplodirati iznutra za naš cilj i u našim naporima da postignemo što više i odemo što dalje. Nakon par dana i dalje prisutan taj osjećaj osvajanja olimpijske medalje i dalje mi je nevjerojatno sama spoznaja da sam uspio u tome na svom sportskom putu, da je jedan dio moje karijere završen što se tiče osvajanja olimpijske medalje, međutim sad počinje jedan novi dio karijere gdje ću se potruditi da bude još koja ovakva sjajna medalja, a možda i sjajnijih sjaja. Veliko hvala Hrvatskom olimpijskom odboru na potpori koju nam daje, veliko hvala Ministarstvu obrane Republike Hrvatske koja je tu za nas sportaše, koja nam omogućava da se bavimo vrhunskim sportom, da predstavljamo Hrvatsku najbolje svjetlo u svijetu. I evo, meni je dalje ovo sve nevjerojatno, ali hvala vam svima. Bravo.